dobrodošli u posljednji ovosezonski transfer. Iako u bolnice obično idemo da bismo se izliječili, od 3. do 5. srpnja kompleks bivše vojne bolnice u Vlaškoj ulici u Zagrebu bio je žarište zaraze. Oboljeli su mnogi, a virus je bio dizajn. Što je bilo toliko zarazno na ovogodišnjem međunarodnom festivalu dizajna Danu D, otkrit će vam transfer. U prostorima bivše vojne bolnice u Vlaškoj ulici u Zagrebu održano je 6. izdanje međunarodnog festivala dizajna, Dan D. Kao i svake godine, jezgru festivala čini D izložba, na kojoj su predstavljeni natječajem izabrani najbolji mladi dizajneri iz regije, kojima se pruža prilika za umrežavanje i komunikaciju s kolegama, ali i potencijalnim klijentima. Izložba okuplja 20 radova različitog karaktera iz područja grafičkog dizajna, produkt dizajna, modnog dizajna i dizajna interakcija. Ideja festivala je od samog početka da promovira mlade autore do 30 godina, a onda usput da tematizira i taj problem napuštenih gradskih lokacija. Ono što je zanimljivo je da dosta tih autora po prvi puta javno izlaže na ovoj izložbi, a onda postiže neke druge rezultate. Tako da je to jedna dodana vrijednost, ne samo izložiti te radove, već i na neki način pomoć u educiranju mladih ljudi koji možda u hrvatskim okvirima na nekakvim mjestima gdje bi se trebala takva vrsta radova producirati, kao što su kompanije, studiji i tako dalje, nemaju priliku to raditi. Tako da je ovo zapravo jedna platforma, ja bih rekla, unutar koje ljudi mogu na neki način kreativno sazrijevati. Uz D izložbu predstavljen je projekt Balkanske dizajnerske mreže, putujuća izložba Young Balkan Designers, koja se ove godine pojavljuje pod sloganom Common Grounds, zajednička tla. 27 autora iz 7 zemalja regije kroz autorske projekte promišljaju vlastite korijene i kulturno nasljeđe. HDD kao organizacija je jedan od organizatora, odnosno inicijatora Balkanske dizajnerske mreže, unutar koje je pak Young Balkan Designers jedan od projekata koje namjeravamo raditi. Osim toga, Balkanska dizajnerska mreža ima zapravo intenciju pogurati neka politička pitanja koja su vezana za dizajn u smislu zajedničkog guranja nacionalnih strategija dizajna, policy makinga na području Balkana i zapravo promocije samog tog balkanskog dizajna šire u Europi, a onda i šire. Dakle, taj i D izložba i Young Balkan Designers izložba imaju namjeru isproducirati, dakle, to je jedan preobrnuti proces gdje mi pokušavamo inicirati proizvodnju radova, ne bi li netko iz industrije uočio te radove i na neki način tu priču izgurao kroz svoje resurse. Dakle, to je jedan onaj obrnuti proces od onog što se možda dešavalo prije u Jugoslaviji, koja je imala proizvođačkih resursa, pa je onda industrija i mogla naručivati od dizajnera radove, odnosno projekte, autorske projekte na tu temu. Tematski dio festivala ove godine nosi naziv Arhiv dizajna, a primarno je predstavljen kroz 12 u cijelosti ili djelomično rekonstruiranih izložbi o povijesti hrvatskog dizajna produciranih u galeriji Hrvatskog dizajnerskog društva u posljednjih 6 godina. Nastojali smo iskoristiti ono što se da rekonstruirati iz tih izložbi, čime smo u stvari povezali sve te različite inicijative u jednu priču, koja naravno vjerojatno ne funkcionira kao jedan jedinstven narativ, ali nas zanima što će to značiti za budućnost, što se sad sa svim tim podacima, sa svom tom dokumentacijom koja je prikupljena ili je novo napravljena u vidu recimo video intervjua ili različitih načina strukturiranja informacije u grafičkom ili tekstualnom obliku, što će se na koncu desiti s tim? Što će se desiti sa dokumentiranjem projekata kojima je svrha bila dokumentiranje nečeg drugog, nekog prošlog fenomena. Dakle, u tom smislu jedan od ciljeva postavljanja ove izložbe, koja je zapravo izložba izložbi, je bio to da se ne zaborave i ti istraživački projekti koji su se upravo bavili zaboravom, odnosno bavili su se potisnutom prošlošću, potisnutom poviješću hrvatskog dizajna. Ni ove godine nije izostao D-Market, prodajna izložba dizajna koja okuplja probrane dizajnerske brendove, a edukativni program je zauzeo čitav prvi kat stare bolnice.
temu arhiva dizajna, a edukativni program pokušava preispitati i proširiti kroz radionice. Tako da se one bave svime od najpraktičnijih i najdoslovnijih varijanti arhiviranja dizajna, kao radionica knjižničar kao dizajner Andrej Kluka Junija, do radionica koje je potpuno abstraktno i efemerno profituju arhiviranje dizajna, kao što je radionica Centra za istraživanje mode i odjevanja, koji istražuju odnos osobe i odjevnog predmeta i kako se taj odnos može zabilježiti. Osim toga, to je radionica DIY 3D skeniranja i radionica web scrapinga i image plottinga, koje su svakako jedinstvene za Hrvatsku, ako ne i za cijelu regiju. Početnice vode Sanja Roter i Mija Bogovac The This Town Needs Posters i one su usmjerene i na niže i na više osnovnoškolce, kao i na srednjoškolce, tako da tu pokušavamo suplementirati dosta manjkavo hrvatsko obrazovanje i likovne kulture u školama. A novost programa ove godine je program mikrotuloma. Nakon što smo smjestili sve programe, ostalo nam je nekoliko malenih soba i raspisali smo javni natječaj na koji su se ljudi mogli slobodno prijaviti svoje koncepte za male tulume. Važna kod ove manifestacije jest i činjenica da je to platforma za mlade dizajnere koji dobivaju priliku pokazati umijeće široj publici i izbrusiti zanat na kompleksnom dizajnerskom projektu. Tako su ove godine vizualni identitet i njegove različite aplikacije, od kataloga do signalistike, radile tri mlade, tek diplomirane dizajnerice: Tesa Bahrah Krištofić, Franka Tretinjak i Dina Milovčić. Također, ne manje bitne, su lokacije održavanja festivala, koje su do sada bile mahom zaštićeni spomenici industrijske arhitekture, s čijim se vlasničkim papirima grad i holding međusobno loptaju. Time se u podkontekstu, ali direktno preko programa Dana D, tematizira sustavno zapuštanje velikih kulturnih i prostornih resursa grada Zagreba, koji bi mogli trajno udomiti različite programe i sadržaje ovakvog karaktera. Kroz povijest se uništavanje knjiga periodički ponavlja kao jedan od najgorih oblika cenzure. Projekt Galerije Nova, Otpisane, bavi se jednim takvim pokušajem, kad su u Hrvatskoj krajem 90-ih knjige naprasno nestajale kako iz školskih lektira, tako i iz knjižnica. Mali princ postao je Mali Kraljević, a Ježurka Ježić više nije bio ničiji drug. Izložba akcija Otpisane povodom 20. godišnjice Oluje temelji se na knjizi Ante Lešaje Knjigocid, koji su izdali Srpsko narodno vijeće i Profil 2012. godine. Knjigocid dokumentira uništavanje knjiga koje se u Hrvatskoj zbivalo 90. godina, kad je više stotina tisuća knjiga otpisano iz knjižnica zbog ideološki nepoćudnog sadržaja. U tom naletu stradao je veliki broj knjiga od dječje literature poput Ježeve kućice, različitih klasika poput Iva Andrića ili Krleže, koji su bili beogradskih izdanja. Izložba akcije nastala je kao neka reakcija na tu situaciju, ali u kontekstu sadašnjosti, u kontekstu okolnosti koje obuhvaćaju službeno očitovanje i službeno slavljenje akcije Oluja. Izložbu smo realizirali u suradnji sa projektom Javna knjižnica, s kojima već dulji niz godina surađujemo, i s njime zapravo smo željeli ukazati na jednu urgentnost situacije, ali i na simbolični način i na neki stvarni način preuzeti odgovornost unutar sredine u kojoj su te knjige bile uništavane i ponovnim stavljanjem tih knjiga u opticaj. Simbolička posjeta 20. godišnjici Oluje naglašava sadašnji politički i kulturni trenutak u Hrvatskoj, u kojem bi se trebali zapitati što zapravo slavimo, rat ili mir. Možemo reći da izbacivanje knjiga iz knjižnice stoji u kontinuitetu jedne kulturne politike koja je proizvodila i stvari kao što su razlikovni rječnici hrvatskog i srpskog jezika, ne zato što je to bio legitimni predmet razlikovanja, znanstvenog proučavanja, već zato što je u tom trenutku to proizvodilo tip simboličkog razlikovanja prema kojemu su se članovi društva morali svrstavati, želili pripadati jednom sociusu ili drugom, želili biti lojalni jednoj državi ili drugoj državi, i time je proizvedena legitimacija za tip socijalne nesigurnosti koji je onda mogao rezultirati društvenim isključivanjem ili čak i smrću.
Za vrijeme trajanja izložbe građani su pozvani na sudjelovanje u akciji prikupljanja knjiga koje su 90-ih izbacivane iz knjižnica kako bi se u prostoru Galerije Nova digitalizirale te pohranile na internetskoj adresi www.otpisane.org. Osim dokumentiranih materijala koji predstavljaju rezultate Lešajinog istraživanja, prikupljenih otpisanih knjiga i skenera za njihovo digitaliziranje, izložba akcija uključuje radove i performanse umjetnika Siniše Ilića, Antonija Grgića, Božene Končić-Badurine, Siniše Labrovića i Luize Margan. Antonio Grgić svojim performansom želi obilježiti četvrt stoljeća koliko je prošlo od preimenovanja Zagrebačkog trga Republike u Trg bana Jelačića, te smatra kako brisanje riječi Republika označava dolazak novog doba, doba sa znatno izmijenjenim društvenim akterima. Znači, ja ću na Trgu Republike kod spomenika banu Jelačiću čitati tekstove Karla Marksa. Marks je znao Jelačiću, pisao Jelačiću, a u principu imaju apsolutno drukčije pozicije gledišta, ali ne samo to, pozicije kretanja. Znači, Jelačić, možemo reći, kretao se u jednom smjeru, a Marks u sasvim drugom. Očigledno je da svojom delatnošću čovjek mijenja oblike prirodnih materija na način koji mu je koristan. Naprimjer, mijenja se oblik drveta kada se od njega pravi stol. Jednakost ljudskih radova dobija konkretan oblik jednakosti predmetnosti, vrijednosti proizvoda rada. Mjerenje utroška ljudske radne snage njegovim vremenskim trajanjem dobija oblik veličine vrijednosti proizvoda rada. Na posljedku, uzajamni odnosi proizvođača u kojima dejstvuje društvene odredbe njihovog radova dobijaju oblik društvenog odnosa proizvoda rada. U principu, upravo to pitanje povijesnosti, da li uopće povijest kao takva više postoji ili ona postala samo objekt. Više nije subjekt koji proizvodi nešto, nego je u principu objekt koji se proizvodi i koji se nasilno postavlja u memoriju. Koliko osobnu, toliko i društvenu. Prva od dvije izložbe u Kulilo Tršak, socijalistička disko kultura 1977-1983, Utjecaj, uzori i inovatori, kompilira ključne aktere i događaje koji su diskom zarazili bivšu nam državu. Crossover soula, funka i jazza prilagodio se domaćem tržištu i uspije utjecati na sve žanrove glazbe na ovim prostorima, od popa preko zabavne glazbe do folka. Došao nam je s par godina zakašnjenja, dok je u matičnom habitatu preko bare zakoračio na plesni podij već 1972. godine. Dakle, tada se u klubovima dogodio taj prvi moment diska, dakle prijelaz na četveročetvrtinski ritam, na duže stvari, na naglasak na plesanju. I ono što je posebno važno sociološki, u tom momentu pokrenula ga je američka gay podskupina, i to uglavnom oni koji su bili, dakle, tamnije kože, crnci, latinoamerikanci. Prije importiranju diska u pojedine zemlje svijeta su se dogodile lokalne izmjene. Posebna izmjena za Jugoslaviju je bila da zapravo nikad nije bio naglašen taj gay moment, taj moment razvoja istospolno orijentiranih građana, nego se dogodio import u kojem su se svi pravili da ne vide to što vide. Ono što je opet naša osobitost zadržala i do danas, ono na što je disco
i vani, a prilično i kod nas, dosta dobro utjecao je zapravo ženska seksualnost. To je onaj moment u kojem disko stavlja ženu u prvi plan. Prva instanca u kojoj se to dogodilo je legendarni single iz 77. godine Donna Summer, Love to Love You Baby, koji je pokrenuo zapravo cijelu tu lavinu ženske osviještenosti, tog momenta u kojem žena više nije bila ona koja je birana, nego je ona ta koja bira. Treći i jedan od najbitnijih importa diska koji se dogodio ovdje su plesna natjecanja koja su se počela tada događati u Jugoslaviji. Na izložbi smo izvisili i originalne zapisnike iz 81. godine sa također jednih od prvih natjecanja, gdje se lijepo može vidjeti da su dobar dio natjecatelja i svega što se tamo događalo činili upravo pripadnici manjinskih skupina, koji dan danas imaju problema sa ulaženjem u kulturne tijekove, sa ulaženjem u mainstream. Mediji nisu uvijek blagonaklono gledali na disko, pa se tako svojedobno u Politika Ekspresu moglo čitati stručno istraživanje o tome oštećuje li disko glazba sluh. Njegov hedonistički svjetonazor odstupao je od socijalističkih vrijednosti i normativne podjele života na 3x8 sati. Klabing je bio idealno sredstvo za bijeg od nestašice i socijalističke svakodnevice. Taj period u Jugoslaviji ostao je zapamćen kao doba kiča, dok je u svijetu odavno prepoznata vrijednost specifičnosti socijalističke inačice diska. Mislim da danas se toliko promijenilo sve to vrijeme, dakle priživjeli smo i postmodernizam i sad je to sve post-post, dakle da možemo sa vrlo hladne glave gledati recimo na disko uspješnice Ljupke Dimitrovske bez da netko unaprijed odluči da to ne valja. Scena se počela razvijati na način kao što se događa sa svim underground pokretima, a to je prihvat ih srednja struja, učini od njih profitabilni proizvod i taj proizvod se počinje pojavljivati naprosto na previše mjesta. To je taj moment u kojem disko počinje svima ići malo preko glave i u kojem se zapravo zaboravlja što je on donio, zaboravlja se kako je utjecao na žene, kako je utjecao na muškarce, kako je utjecao na clubbing, kako je utjecao na pogled prema manjinama, koliko je promijenio društveni i socijalni moment izlazaka. Disko sa današnje točke gledanja još uvijek ima taj moment, recimo to tako, izlaska izvan utabanih okvira. Čak se danas razvija nova scena glazbenika koji su sve redom mladi muzičari, koji snimaju glazbu koja je vrlo, vrlo slična toj glazbi i ta scena se zove naravno New Disco i vrlo, vrlo je uspješna. Drugi dio projekta, izložba u galeriji HDD, druga strana groznice subotnje večeri, vizualni jezik diska, bavi se vizualnom komunikacijom diska kroz pregled omotnica, LP-a i singlica te razgovore s tadašnjim akterima dizajnerske scene koji su radili Jugotonova izdanja. Ono što će sa dizajnerskog stanovišta biti zanimljivo je i tipografija i izgled tih omotnica, pri čemu primjerice tipografija je za disko je vrlo, vrlo specifična. Ona je blještava, ona je ono što mi smatramo da jest disko, međutim kad se malo bolje vidi, ona zapravo svojim oblinama, okretima, ona simulira ljudsko tijelo, ona uvijek simulira ljudsko tijelo i zapravo ljudsko tijelo je uvijek u fokusu tog vizualnog jezika. Do kraja godine zagrebačko-riječka izdavačka kuća Fox and His Friends trebala bi objaviti zvučni arhiv socijalističkog diska, koji će preskočiti svima poznate hitove i pružiti uvid u nepravedno zapostavljene U disco dragulje. Kompilacija je zamišljena kao poziv na istraživanje diska i njegovih zaboravljenih vrijednosti, a treća je u nizu audio izdanja posvećenih endemskoj elektroničkoj baštini Jugoslavije. Tvoj omiljeni disko Stih je? Konkurencija je velika, ali moram uključiti nešto što je bizaran crossover folka i diska, dakle Muharrem Serbizovski i njegov legendarni Stih U 20. veku svi vole diskoteku. Da su vrijeme i prostor neodvojivi, to znamo. Da su niti jedan, niti drugi baš sasvim ravni, i to isto znamo. Precizna formula za pretvorbu kružnosti filmskog vremena u kružnost galerijskog prostora pokazuje da i aritmetika i geometrija također putuju zajedno.
Film Hrpa ZGRIZG, dakle film je o putovanju od Zagreba do Rijeke i nazad. Više od godinu dana snimanja, 60 sati materijala, svaki tjedan gore dolje. Htio sam napraviti skulpturu od te činjenice da se tjedno vozim Zagreb, Rijeka, Zagreb. I mislim da mi je to uspjelo poštujući one neke svoje zakonitosti hrpe, poštujući trokut koji je rađen od zvuka, poštujući krug, činjenicom da se vraćam na mjesto od kojeg sam i krenuo. Hrpa je lajtmotiv Jandrićevog već skoro 20-godišnjeg autorskog, vrlo, vrlo uvjetno rečeno kiparskog istraživanja. Temeljni simbol njegove hrpe, kada se grafički prepriča, jest upisivanje trokuta i kruga u kvadrat, što se zatim u raznim medijima pretvara u trodimenzionalnost ili multidimenzionalnost. Ulogu tih geometrijskih likova sada imaju ključni elementi filma – kadar, slika i zvuk. U pravokutnost kadra upisana je slika koja na sadržajnom planu zatvara ciklus, te zvuk koji proizlazi iz tri izvora – program s radija, telefonski razgovori i originalna glazba. Ta tri izvora međusobno se dodiruju i opet čine zamišljeni trokut. Razdvajajući te elemente, jezikom medija, ostvaruje se prostornost. Dakle, baratajući medijima kao gradbenim materijalom, Jandrić proizvodi skulpturu od filma. Bilo je jasno da će se zapravo film događati u montaži. Dakle, imao sam i 80 sati snimljenog materijala, 20 sati sam odbacio, ostalo je 60, s namjerom da ga komprimiram na jednu gledljiviju formu. Jednostavno, to je bilo temeljno načelo filma koji se rađa u montaži s obzirom na proces snimanja koji je trajao kroz godinu dana. I želio sam da u filmu, naravno, bude vidljiva cijela godina. Sva stanja, meteorološka, stanja prometa, stanje doba godišnje itd. Galerijski derivat eksperimentalnog filma striktno poštuje i provodi format site-specific instalacije. Jandrić je prvotno izmjerio zidove galerije. Format filma, 16:9, je pomnožio s 2 i dobio 32x18 cm. To mu je osnovna jedinica, odnosno građevni element friza. Zatim je sekundu filma također prebacio u dužinu i s obzirom da se svaka sekunda sastoji od 25 sličica, format od 32x18 cm je podijelio na 25 pravokutnika, od kojih svaki odgovara odnosu 16:9. Pratite. Predstavljeni dio filma u trajanju od 1 minute ima 8 kadrova, ili u ovom slučaju vizualnih cjelina. Na početku svakog dijela nalazi se still frame, prvog prizora novog kadra. Nakon njega slijedi Jandrićeva crtačka cjelina na prostoru dužine tog kadra koja završava njegovim zadnjim frame-om. Slijedi prvi frame novog kadra i tako dalje. Precizan izračun, duga ljubav. Dakle, ako sam realan prostor transponirao u mediji filma, ne skrivajući da se putuje kroz vrlo, vrlo, vrlo konkretan, vrlo atraktivan na koncu prostor. Nakon što sam napravio film, zapravo sam se htio vratiti nazad. I onda sam koncipirao rad za galeriju Greta, koji se i zove Hrpa Greta, na način da sam jednu sekvencu filma u trajanju od 58 sekundi zapravo pretvorio u niz crteža, ali i nekoliko toponima koji će zapravo objašnjavati i povezivati taj rad sa samim filmom, jer je u konačnici iz filma sve i krenulo. Rad se proteže svim zidovima galerije, dakle htio sam opet zatvoriti krug, počinje na sredini jednog zida, završava u istoj točki i čini mi se da opet ima element skulpturalnog jer barata prostorom, odnosno prostor vremenom, a samo što je materijal malo drukčiji. Dosta sam crtao i zapravo u principu je to bilo jedno slično meditativno iskustvo kao što je i vožnja kad si sam u autu, duža vožnja od točke A do točke B.
Grafičke znakove hrpe moguće je prevesti kao prometne znakove ili kao putokaze, što se poput bljeskova ukazuju na proputovanju kroz prazninu mentalnog prostora, koja se potom napučuje pomislima, tinjajućim lampicama, što za trenutak zaiskre u daljini. Ako se na vrijeme ne krene k njima, ugasit će se. Kao što vidite, neki su se već počeli odmarati i guštati na jugu, a neki su od nas ostali i ovdje na vrućini zagrebačkog asfalta i pojedinom zagrebačkom jezeru. Dok neko uživa u moru, suncu i plažama, mi uživamo u plažama i misterioznim crnim točkama koje su se počele pojavljivati po Zagrebu. Došle su sa zapada, okupirale su centar u tolikoj mjeri da se popularna zagrebačka ulica Zeleni val počela zvati Crni val. O kakvim se intrigantnim crnim točkama radi, saznate u našem sljedećem prilogu. Misteriozne crne točke su naljepnice postavljene uglavnom vrlo blizu jedna druge, tako da čine trokut ili neki nepravilni geometrijski lik. Katkad ih se može vidjeti samo jednu ili dvije i tada je u njihovo značenje još teže proniknuti. Točke se najčešće pronalaze na komadima urbane opreme, koševima za smeće, trafostanicama, rasvjetnim stupovima i sl. Jesi li primijetio misteriozne crne točke na ulicama Zagreba? Moram priznati da nisam. Nisi? Ne. Ove kao naljepni se tri ili više crnih točaka po stupovima poput ove. Sad vidim, da. Što bi ti rekao što to, na što te to asocira? Pa ovako na prvom je pošao na Mickey Mouse-a, ono, iskreno. Zagreb ima tu neku street art ekipu koja ono malo iskoče neke nove fore onako, ono, ali ono, rijetko kad se osim ovih nekih najvećih ono, rijetko kad se nešto baš uoči kao na primjer ovo sad. Ovo je stvarno onako. Mogu li se crne točke nazivati uličnom umjetnošću? One uspješno bježe standardnim stilskim, žanrovskim i medijskim klasifikacijama. Do sad su se naljepnice mahom koristile da bi prenijele neku poruku. Crne točke, na prvi, drugi, pa čak i na treći pogled, ne komuniciraju ništa osim tame i crnine. One se nepokolebljivo ponavljaju, sviđalo se to nama ili ne. Nemoguće ih je ignorirati, jer se radi o uličnoj umjetnosti koja se događa u javnom prostoru grada. Pa nisam siguran da su to naljepnice ili su to stencili, ne? Zapravo. Što bi ti rekao da je to? Pa više mi izgledaju kao stencili, ali ako pravo kažem, evo sad naslonim ruku na ovo, jer mislio sam da su, vidio sam ih da su veći na nekim onom mjestima kao što su trafo stanice i to, ne? A na šta te to asocirao? Ne znam, ono, grad je dobio ospice. Što mislite o crnim točkama posvuda po gradu? Živim na zapadu i onda često putujem na relaciji Črnomerec centar. I na tom potezu ih ima puno. Ima puno i čak sam primijetio da ih je s vremenom sve više i više u zadnjih tipa godinu, dvije. Onako skoro virusno se šire, bar po tom dijelu grada. Za ove druge dijelove nisam siguran. Možda i tamo. Čak sam malo i razmišljao o tome šta to je, ali nisam neki zaključak dobio. Vidim da su uvijek nekakvi trokuti i nekakve razne forme od tih točaka napravljeno. Ne znam koja je znači. Otvorilo bilo kakvu asocijaciju? Pa, malo me asocira na neke SF-ove i na nekakve takve stvari. Ni šaljenje predatora, one tri točke i takve stvari, ali ne znam. Iza toga je velik posao, čini se. Pa da, je. Definitivno izgleda tako. Sad ne znam, jel jedan čovjek više njih, ali uglavnom neka logistika postoji. Crne točke mogle bi se usporediti s meandrima Julija Knifera, koji su pomoću minimalizma i repeticije postali antislika, stvarajući vrijednosti sasvim drugačije od klasičnog slikarstva. U duhu egzistencijalizma, meandri su prihvaćali i izražavali apsurde postojanja i prigrlili prazninu koja nas promatra i kroz ove crne točke poput malog grozda paukovih očiju. Poznam koncept koji stoji iza crnih točaka i znam da je autor crnih točaka, da mi pričao mi je, kako su se neki grafiteri žalili da im on uništava tagove i branili su mu, odnosno prijetili su mu da ne lijepi crne točke više preko njihovih tagova. Koja koncepcija stoji za crnih točaka? To nam valjda možete reći.
Nisam siguran da mogu to reći. Malo se bojim za svoju sigurnost. Žao mi je. Da li ste vi spremni izaći u javnost sa nekom anegdotom? Pa osim ove, nemam ništa drugo. Osim da, da mi se čini da crne točke možda ni nemaju nikakav koncept iza sebe, nego jednostavno bivaju. Da li ste vi vidjeli možda neke poveznice između ono, lokacija kojima su značene crne točke? Pa uočili smo da se one, šire na nekim mjestima koje su u blizini Ilice, Savske ulice, u blizini umjetničkih nastrojenih fakulteta. Mm-hmm. I tako neke lokacije su kulturnih klubova, tamo su češće nego drugdje. Možda je to mjesto stanovanja autora. A opet točke tvore zaokruženi entitet koji može biti i nekakav znak. Ako su one znak, čiji su? Djeluju izazovno i opasno, poput amblema neke zajednice koju ne možemo prepoznati, niti pripadati joj, ali se čini fascinantna. Crne točke trebaju odvesti do negdje, jel? Vjerovatno to. Možda je to, možda je to. Da. Jeste li probali slijediti? Pa baš sam razmišljao o tome što bi to, znao sam često to viđati, baš sam razmišljao o tome što bi to moglo biti. Čak sam mislio da neka sekta u pitanju, ono. Možda neki umjetnički manifest, nešto tako, ne znam, bunt protiv nečega, ne bi znao. Da li vas to na nešto asocira? Na crnu rupu. Jeste li ikad primijetila naljepnicu u obliku crnih točaka po gradu? Da. Je li imaš neko svoje mišljenje o tome? Ne. Da li ti to na nešto asocira? Ne. Baš nemaš nikakav stav prema tome? Apsolutno ne. Crne točke na ulicama Zagreba uznemirujuće su zbog svoje nedovršenosti, baš kao što su druge anonimne poruke koje grad izgovara zbog toga melankolične. No kod točaka se promatrač ne može uhvatiti za nešto konkretno i to je ono što ih izdvaja. Da li ste primijetili ovu uličnu umjetnost, ove crne točke preko puta? Vidite. Pa, jesam, ali nemam pojma što to znači. Točke su okej. Okay. Ono, pa tako, i vizualno okej. Okay. Ko vam je prva asocijacija na crne točke? Mickey Mouse. To je to? To je to. To ste ovome zaključio čim ste vidio? Odmah, čim sam vidio. Ko propeler izgleda odavno. Propeler pogona grada Zagreba, to je to. No, ja v prvi raz vidio eti krugi. Ну, если действительно это современное искусство, я очень не люблю современное искусство, но развивает человека и настраивает на другую волну, не на волну какое-то насилия и чего-то остального, это радует людей. Ну, конечно, единственное, черные круги действительно чрезмерно сумрачно и мрачно. Может быть, если бы здесь были желтые круги или красные, было бы намного лучше, я считаю так. Попут неке непознате заразе, црне точке настављају се ширити Загребом. Svaki dan ih primjećujemo na drugom mjestu. Možda se počnu pojavljivati i u drugim hrvatskim gradovima. U međuvremenu, slobodno se prepustimo njihovoj beskompromisnoj bezizražajnosti. U vrlo brbljavom vremenu, njihova potpuna tišina djeluje okrepljujuće. Bio je ovo posljednji ovosezonski transfer. Vidimo se ponovno na jesen na istom mjestu, a o točnom terminu ćemo vas još obavijestiti. Do tada svake druge subote možete pratiti reprize transfera. Ugodan odmor! 10, 20, 20.